Dakle, u odnosu na događaj od jučer kada je u pucnjavima iz vatrenog oružja teško ozlijeđen 36-godišnjak, policijski službenici policijske uprave Splitsko-dalmatinske poduzimaju mjere i traganja za 4 osobe koje dovode u svezu sa ovim događajem. Fotografije osoba su javno objavljene na web stranici policijske uprave Splitsko-dalmatinske. Pozivamo građane koji raspolažu informacije o osobama i kao gdje se nalaze da dostave u najbližu policijsku postaju ili na broj telefona 192. Poduzimamo zakonske mjere, dakle ovlasti policije, sve kako bi pronašli odnosno do osobe koje se dovode u svezu sa događajem. Dakle, mi u ovom trenutku tragamo za 4 osobe za koje dovodimo u svezu s ovim događajem. Jesu li sve 4 sudjelovali u sukobu? Opet ja vam ponavljam, dakle, mi tragamo za 4 osobe koje dovodimo u svezu sa događajem. Svaka informacija, bila građana ili vas medija, je korisna i uzet ćemo je u obzir, provjeriti i sukladno njoj postupati.